Sve vas srdačno pozdravljam. Dakle, kao što sam najavio, tema sjednice je takozvano antikorupcijsko vijeće, odnosno saslušanja u antikorupcijskom vijeću. Svi ste vidjeli jako široki, jako dugačak popis ljudi koji su pozvani na saslušanje u antikorupcijsko vijeće. Uglavnom se radi o upravi INE. S tim da znate i pravovijek odbora za Ustav i politički sustav. I ja bih ovdje rekao na sljedeći način. Ako Nikola Grmoja i dalje želi na nezakonit način voditi rad antikorupcijskog vijeća, ja ga pozivam da se donese zaključak na sljedećoj sjednici, da se pozove Božo Petrov kao bivši potpredsjednik vlade, da ga se pita vezano uz aferu arbitraža. Ono što svi znaju, a to je da je Hrvatska oštećena za 2 milijarde kuna zbog toga što je na inzistiranje Bože Petrova Hrvatska ušla u arbitražu. Također želim da se pozovu i dva bivša Mostova ministra, jedan je ministar gospodarstva, drugi zaštite okoliša, to su ministar Panenić i ministar Dobrović, koji su također uspješno radili očito na zatvaranju Sisačke rafinerije, a upravo je Sisačka rafinerija bila tema prošle sjednice antikorupcijskog vijeća. Evo, da rezimiram, tražit ću da se na sljedećem antikorupcijskom vijeću donese zaključak o pozivanju Bože Petrova po pitanju arbitraže s MOL-om i također da se pozovu i bivši Mostovi ministri Panenić i Dobrović po pitanju Sisačke rafinerije. Ali moram naglasiti jedino u slučaju ako Nikola Grmoja i dalje inzistira na nezakonitom djelovanju radu antikorupcijskog vijeća. A možda sada odustane od nezakonitog djelovanja, možda odustane i od pozivanja ove gospode. Hoćete li onda po toj logici zvati Tomislava Karamarka, on je bio protiv arbitraže? Ja nisam ni protiv Tomislava Karamarka, ali evo, ovo će biti zaključak koji ću ja tražiti. Pa šta je bilo logično ako će tražiti Petrova? Ajmo ovim redom, ajmo jedno po jedno, ajmo čuti prvo malo, dakle, shvatili ste ideju. Ja bih htio čuti malo one koji su na tu, znači, dežurni dušobrižnici, i koji stalno se evo, prave sveci, da malo čujemo na koji su način svakom hrvatskom građaninu izbili iz džepa 500 milijuna kuna. Ono što je Božo Petrov jasno komunicirao više puta u medijima, da je imao savjete nekakvih konzultanata po tom pitanju, želim vidjeti koji su to konzultanti, jer meni tu miriše na korupciju. Dakle, ovdje miriše na korupciju. Radi se o 2 milijarde kuna, spominju se nekakvi konzultanti, nekakvi savjeti, ja ne znam i volio bi da nije to bilo nekakva neovlaštena transferi novca, ali ja mislim s obzirom da se radi o gomili novaca za koji je odgovoran Božo Petrov, odnosno Most, da se i ta gospoda trebaju ispitati na antikorupcijskom vijeću. Samo još jedno pitanje, nevezano, jel se možda mislite uskoro učanjivati u HDZ? Ne, ja sam član Hrvatske demokršćanske stranke. Tu i ostajete? Da, ja ostajem član Hrvatske demokršćanske stranke. Evo, hvala što ste me evo, podsjetili da malo brendiram i stranku koju sam član i ovim putem pozivam sve one kojima su simpatične ideje konzervativizma, demokršćanstva da nam pristupe. Kako ste